Dobar dan, 18. sati, počinje Dnevnik N1. Neuspjeli pokušaj predsjednice, potvrđen službeni bojkot komemoracije u Jasenovcu. Predstavnici Židovske općine Srpskog narodnog vijeća i Saveza antifašista organizirat će zasebne komemoracije. Gost Dnevnika Nenad Vlahović iz Nacionalnog vijeća Srba. Evo što još izdvajamo iz narednih pola sata. Preslagivanje na političkoj sceni. Dobivamo li uljuđeni građanski centar pod vodstvom HNS-a? Unatoč glasinama nema zastoja u provedbi novog kurikuluma u obrazovanju. U proračunu već osigurano 7 milijuna kuna u tu svrhu, a ekspertne skupine rade punom parom. Odljev mozgova. Ima li Hrvatska model poput Slovačke ili Izraela kako zadržati znanstvenike? Ministar poručio, nije nužno da ostanu, neka rade diljem Europe, jer i Hrvatska je dio nje. Nakon javnog istupa i ucjene, izbornik Ante Čačić odlučio da Dejan Lovren više neće igrati za hrvatsku nogometnu reprezentaciju. Predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović oštro je osudila NDH i ponovila kako je Hrvatska nastala na antifašizmu i domovinskom ratu. Nije uspjela smiriti strasti i pozvati sve strane na dostojno odavanje počasti žrtvama logora Jasenovac 22. ovog mjeseca. Tako će umjesto jedne biti čak tri komemoracije. Posebni izaslanik za pitanja Holokausta State Departmenta gotovo sat je vremena razgovarao s predsjednicom Republike o konfisciranoj židovskoj imovini, edukaciji o Holokaustu te o davanju poštovanja žrtvama. Nakon sastanka predsjednica zabrinuta. Zbog ponovnog jačanja ideoloških podjela u hrvatskom društvu, posebno u posljednjih nekoliko dana, u vezi s obilježavanjem sjećanja na nevine žrtve Jasenovca, ustaškog stratišta takozvane nezavisne države Hrvatske. U izjavi koja prvo nije bila planirana naglašava. Da budem sasvim jasna, NDH je bila najmanje nezavisna i najmanje je štitila interese hrvatskog naroda, a ustaški režim bio je zločinački režim. Odmah nakon ovog u njen ured stižu oni koji su najavili bojkot službene komemoracije u Jasenovcu 22. travnja, no nakon sastanka dogovora nema. Da, definitivno. Židovska općina ide 15. travnja na komemoraciju koja je u 11. sati. Poruka predsjednice očito nije bila dovoljna. Ja želim da se nešto dogodi, da se konačno zna šta je bio ustaški režim, da o tome se počinje učiti u školama, da se o tome javno i otvoreno govori, a ne da se stavlja stalno pod tepih. Ni Srpsko narodno vijeće neće na službenu komemoraciju. Kažu, izostanak reakcija na ustaška skandiranja na stadionima i ulicama samo su dio problema. Organizirati filmove koji na razi falsifikata i laži govore o jednoj takoj bolnoj temi i da to ministar proglašava doprinosom raspravi i doprinosom istini, to ne samo da je zabrinjavajuće, nego je to isto zvono za uzbunu. U bojkotu ostaje i Savez antifašističkih boraca. Oni će u Jasenovac 24. travnja. Na službeni program ne žele zbog revidiranja povijesti. Dakle, nereagiranje aktualne vlasti ohrabruje sve te snage da idu dalje i da idu dalje i da zapravo se kroz to Hrvatska gura u ekstremno desnu stranu. No to ne misli potpredsjednik vlade Božo Petrov. Ta žrtva Jasenovca pate i meni zaista ne želim da se živi dijele nad mrtvima. S optužbama onih koji su u bojkotu komemoracije se ne slaže. Ne, iz razloga što se ne relativizira, kao što sam rekao, na bilo kakav način zločin iz ustaškog režima. A meni još uvijek nije jasno zbog čega se uporno radi na takvim podjelama u hrvatskom društvu. Nisu dobro došle, nisu poželjne, niti se s njima stvara stabilna klima hrvatskog društva. Nakon svega ostaju tek tri komemoracije jednog velikog zločina. Antonio Zavada, N1 Zagreb.
Jedini predstavnik manjine koji će se priključiti glavnoj jasenovačkoj komemoraciji je Nenad Vlahović, predsjednik Nacionalnog vijeća Srba. Dobar večer, dobrodošli u Dnevnik N1. Dobar večer, hvala na pozivu. Moramo prvo pitati objašnjenje. Evo, kako to da ste odlučili prisustvovati službenoj komemoraciji s obzirom da su se drugi odlučili izdvojiti? Pa mislim, Nacionalno vijeće Srba u Hrvatskoj, na čijem sam ja čelu, zalagalo se do sada 5 godina i zalagat će se dok smo mi i dok sam ja na čelu Nacionalnog vijeća za jedinstvo u rješavanju svih problema. Neukusno je, krajnje degutantno da netko na jasenovačkim žrtvama licitira i želi ostvariti svoje ciljeve. Pravi razlog ovome što se sada dešava, neka kaže Pupovac javno, a pravi razlog je iza kojeg stoji riječ materijalno. A to znači da je manjinama ove godine ukinuta dotacija u znatnom iznosu i još uvijek manjine i predstavnici manjina imaju previše te dotacije. Ja se zalažem za to da se revidira ustavni zakon, da se čak i ukine ili donese neki novi ili nikakovi i da se drugačije riješi pitanje manjina. Imati 13 milijuna kuna godišnje iz proračuna države Hrvatske najvećim dijelom i to potrošiti na ne znam što, a ne na pomoći i na ono zašto je namijenjeno, to je krajnje više neodrživo. Porezni obveznici više to ne mogu izdurati. Dakle, mislite da su materijalni razlozi isključivi istup Milorada Pupovca, a ne ustašizacija Hrvatske, kako se ovih dana govorilo, pa se pripisivalo da je to i zbog ministra kulture Hasanbegovića i skandiranja za dom spremni, da Hrvatska država nije sankcionirala sve to, pa je evo to razlog. Pa gledajte, to je vješto iskoristio Pupovac, to je takozvano njegovo talasanje, a u igru je uveo i Savez antifašista i židovsku zajednicu, što je meni posebno žao zbog toga što je, ako ne ide, neka ide sam, kud god hoće. Ne treba voditi i povoditi druge za sobom. I predlažem da predsjednica Republike ne gubi vrijeme i da je dala svoj doprinos danas da se pokrene nešto. No međutim, sad joj čujem da je najnovija vijest da će se dijeliti na 3 dijela. Tako je, da. Upravo sam to htjela pitati da još prokomentiramo. Dakle, ukoliko nisu za službenu komemoraciju predstavnici i srpskog naroda u Hrvatskoj, ali predstavnici židovske zajednice, neće opet zajedno, nego će svatko imati svoju komemoraciju. Da, to je, vidite, to vodi u krajnje podjele. Ja mislim da do podjela neće doći. Prvo, mislim da nije Pupovac jedini Srbin u Hrvatskoj i mislim da je Pupovac završio svoju emisiju manjinsku u Hrvatskoj i da je vrijeme da sada se povuče i da ostavi to drugima. Drugo, mislim da ova situacija kasnije neće doći do zaista podjele kako su oni to zamislili. U igri je verbalni rat koji kao takav treba i preživjeti i mislim da je degutantno, zaista degutantno, ja imam obavezu i pravo. Ja u Jasenovcu imam 11 mojih predaka. Neću dozvoliti da Pupovac licitira na kostima mojih predaka i svih drugih predaka koji su tamo pokopani i koji su prošli nakon kako su prošli. Upravo nešto na tom tragu rekao je i gospodin Branko Lustig, koji je također, znamo svi, prošao i logor i izgubio članove svoje obitelji i u Jasenovcu. Dakle, nemojmo ići kontražrtava. Tako je. Gledajte, to je ono što je najniže. Ja ponovo podvlačim, s tim smo i započeli. Nacionalno vijeće Srba u Hrvatskoj, mi smo al pari sa SNV-om. Znači, oni su udruga i mi smo udruga. Koliko ima članova? Slušam koje kakve komentare ovih dana. Nije to u pitanju. U pitanju je šta 8% građana srpske nacionalnosti što daje podršku Pupovcu sada misli o tome, a šta je oni 92%? Oni da podržavaju Pupovca, oni bi glasali za njega. Prema tome, pozivam pripadnike srpske zajednice da u što većem broju
u petak 22. četvrtoga dođu u Jasenovac da podržimo ovu službenu liniju koju vodi vlada i koju vodi predsjednica države. To je za nas jedini i pravi izlaz na koji ćemo, odnosno ovaj rješenje oko svega toga, da dođemo. Mi ćemo doći u što većem broju, daćemo svoj doprinos u tišini i miru, poklonit ćemo se žrtvama, položiti vijenac u kripte i to je naša obaveza i zadatak. Ne gubimo vrijeme na nešto što se popraviti ne da. Hvala vam lijepo na gostovanju u N1. Ja mislim da je vaša poruka jasno stigla do svih do kojih je trebala. Hvala vam lijepo što ste mi upriličili da gostujem na vašoj televiziji. Hvala. Odlazimo sada u Vukovar gdje je prvi čovjek HDZ-a. Tamo je naš reporter Elvir Mešanović. Elvire, kako je prvi potpredsjednik vlade komentirao neuspjeli pokušaj predsjednice da eto smiri strasti i privoli sve strane na zajedničku komemoraciju u Jasenovcu? Sandra, prvi potpredsjednik vlade Tomislav Karamarko stigao ovdje u Vukovar kako bi se družio sa predstavnicima HDZ-a, postavio je svijeće ovdje kod Kamenog križa, ali je odgovarao na dnevno politička pitanja. To se prije svega odnosi na komemoraciju u Jasenovcu. Židovske općine odlučile su organizirati svoju vlastitu komemoraciju krajem ovoga tjedna, a izgleda će doći do treće komemoracije koju organizira Savez antifašističkih boraca Hrvatske. Predsjednica se danas sastala sa predstavnicima židovske manjine kako bi ih nagovorila na jednu komemoraciju, no očito do toga neće doći. Evo što sve mu kaže Tomislav Karamarko. Mislim da to nije dobro. Mislim da to nije dobro. Svi oni koji poštuju imaju pijetet prema žrtvama Jasenovca, koji su žrtve jednog brutalnog sustava, bi morali misliti da te žrtve doista i poštuju i da imaju pravi pijetet. Jel? Prema tome, zalagat će se da taj odnos prema žrtvama doista bude unificiran. Žrtve su žrtve, i mislim da bi svi trebali imati odnos, isti odnos prema njima, jel? A ne se dijeliti na njima, a ne ih koristiti u dnevno političke svrhe. Upitali smo Tomislava Karamarka i mislili li da je ministar kulture Zlatko Hasanbegović postao prevelik politički teret za ovu vladu. On je kazao kako nije, te da pustimo mladog znanstvenika i njegove radove na miru. Sandra. Hvala ti, Elvire. Bilo je još mnogo toga zanimljivog što je Tomislav Karamarko komentirao, o tome ćemo u nastavku dnevnika. Bio je naš reporter Elvir Mešanović u živo iz Vukovara. Još jedno otvoreno pitanje između Hrvatske i Srbije jest poglavlje 23 koje tvrdi hrvatska strana Srbija mora ispoštovati planirali svoj put prema članstvu u EU. Iz Srbije reakcija da je riječ o ucjenama i da očekuju reakciju iz Brisela. Nataša Božić prati ovaj slučaj. Nataša, ima li naznaka u kojem će se smjeru kretati odnosi Hrvatska-Srbija ili će se doista posredovati preko Brisela? Sandra, odnosi Hrvatske i Srbije koji su već mjesecima u zoni visoke napetosti, čini se u takvoj zoni visoke napetosti ostaće još neko dulje vrijeme. Naime, nema na vidiku rješavanja spora oko zakona o univerzalnoj jurisdikciji. Podsjetimo, kako smo već izvještavali, Hrvatska postavlja povlačenje tog srpskog zakona kao uvjet Srbiji za nastavak pregovora s Europskom unijom u poglavlju 23, dakle poglavlju koji se bavi pravosuđem i ljudskim pravima. Srbija ne odustaje od tog zakona. Poruke koje su i danas poslali prvaci političke scene i u Hrvatskoj i Srbiji, dakle, definitivno ne vode usmjeravanje. Tomislav Karamarko danas iz Vukovara ponovo poručio Srbiji da su oni na potezu, da Hrvatska sigurno neće pristati na ostanak tog zakona, da Srbija, ako želi u Europu, mora proći sve ono što su prošle i Hrvatska i druge zemlje, dakle, ispuniti visoke kriterije. Srbijanski premijer Aleksandar Vučić pak poručuje kako Srbija neće nikoga moliti za nastavak pregovora. Predlažem da poslušamo njihove izjave. Ne znam čak ni kakvo je vreme u Briselu, pravo da vam kažem. Šta oni donesu odluku, neka one rade svoj posao. Ovdje se postavlja pitanje, pošto ste vi rekli spor sa Hrvatskom. Mi nemamo nikakav spor. Mi nijekako, ma vi ste to lepo postavili, nego da ja vam objasnim, da kažem šta je stvarno. Mi nikakav spor nemamo. Mi se ni sa kim ne svađamo. Mi ni od koga ništa i ne tražimo. Jedino što smo tražili to je da Srbija bude poštovana i ništa više. Hoćete nas poštujete, hvala vam. Nećete nas poštujete, nikom ništa, opet vam hvala. Tačka. Nikoga da molimo za bilo šta, niti radimo, niti hoćemo, a oni kako im je volja, neka izvole. Više ne možemo povući, ne trebamo se povući, jer jednostavno stvar je tako postavljena. Kažem, mi smo trebali drugačije igrati do sada da ne dođemo u ovu situaciju, a da Srbija svejedno povuče taj zakon. Međutim, kad je stvar tu, kad je stvar postavljena tako kako je,
moramo biti složni i podržati vladu u tome. Između Hrvatske i Srbije postoje otvorena bilateralna pitanja koja se ne rješavaju već nekoliko godina. I ona se neće riješiti sa pristupanjem Srbije Europskoj uniji. Kao što se nije riješilo ni pitanje granice između Hrvatske i Slovenije. Srbija sama odlučuje o tempu pregovora s Europskom unijom. Hrvatska tu, rekao bih, najmanje kriva. Hrvatska će inzistirati da Srbija udovolji svim standardima Europske unije. Ono što smo sve mi morali prolaziti kroz 6 godina mukotrpnih i teških pregovora, to čeka i Srbiju. Na tome mi nismo zapreka. Moraju neke stvari sigurno riješiti sami sa sobom, univerzalna jurisdikcija i slične stvari ne dolaze u obzir. Na tome sve ovisi o njima, ne o nama. Vrlo je zanimljivo dakle da je ovo pitanje inzistiranja na povlačenju zakona o univerzalnoj jurisdikciji jedno od rijetkih pitanja oko kojih postoji očito konsenzus na hrvatskoj političkoj sceni. Čuli smo da iz najjače oporbene stranke SDP-a podržavaju vladi da ustraje na tom zahtjevu kao uvjetu Srbiji. Niko danas iz Ministarstva vanjskih poslova Hrvatske nije želio reći službeno i otvoreno hoće li Hrvatska sutra i dalje blokirati pristup Srbije Europskoj uniji, odnosno otvaranje poglavlja 23. Međutim, neslužbeno smo iz ministarstva dobili informaciju da povlačenja oko ovog pitanja neće biti. Sandra. Hvala ti, Nataša. Naravno da ćemo pratiti sutra tijekom dana sve najnovije informacije. Bila je ovo naša reporterka Nataša Božić. Sastanak skupine G7 u Hirošimi, drugi dan protekao u sjeni posjeta Johna Kerrya. Vijenci za sve žrtve Hirošime, Amerikanci ipak nisu uputili ispriku. Prije ove priče i dalje ostajemo u Hrvatskoj. Koalicija Hrvatska raste na čelu s SDP-om je prošlost. No je li domoljubna koalicija pred raspadanjem? Naime, u HNS-u vide novu političku snagu centra, pa pozivaju HSLS, HSS, ali i laboriste i da je si hrid na suradnju. Oni tako što ne isključuju. HNS kao predvodnica nove političke snage koju oni za sad neslužbeno zovu građanski uljuđeni centar. Da više ne postoji koalicija Hrvatska raste, Vrdoljak je bio jasan, no s kime sve HNS vidi suradnju, ne žele otkriti dok ne završi subotnji izborni sabor. Ipak javni je poziv stigao novom vodstvu HSS-a, vlasniku jednog saborskog mandata. O čemu će na tom sastanku pričati? Pa ne znam, vjerojatno političku suradnju u budućnosti. HNS i HSS su jako dobro surađivali. 2000. godine na izborima smo izišli zajedno u onoj četveročlanoj koaliciji. No Beljak dodaje da je HSS dio domoljubne koalicije što će do daljnjega poštivati. Istodobno na političku kavu Beljak poziva predsjednika Hridi, Dragu Prgometa, koji pak smatra da politički centar Hrvatskoj itekako treba. Pa već su na određen način pojedine stranke same najavile u svojim programima ili u izjavama njihovih čelnika tko bi to mogao biti. Dakle, od Hrvatske narodne stranke, Hrvatsko socijalno-liberalne stranke, IDS-a, Hrid je itekako zainteresiran. U IDS-u o tome kažu da ideju prvo treba raspraviti unutar stranke, ali da su otvoreni za razgovor. S druge strane, u HSLS-u tvrde to su šuplje priče. U stranci Bandić Milan 365 ne otkrivaju stajalište, no ne skrivaju da u svoj saborski klub pokušavaju dovesti još zastupnika manjina. Novi predsjednik laborista pak objašnjava da poziv za suradnju na centru još nije dobio, no da isključuje samo one stranke koje veličaju fašizam. Uvijek je dobro da se stranke udružuju. To je naravno da je dobro, ima više mišljenja, ima različitih ljudi koji različito razmišljaju, koji imaju više znanja i to je uvijek dobro. U čitavu priču oko okrupnjavanja stranaka centra uplela se i teza prema kojoj će one biti dio vladajuće koalicije s HDZ-om bez Mosta. Ja prvi puta čujem za takvu ideju, meni to niko nije iznio u takvom obliku i doista ne mogu ništa komentirati. Je li vam takav scenarij potpuno nerealan? Pa nije. Mislim da ne, ja mislim da trenutno Tihomir Orešković ima puno veću popularnost nego Tomislav Karamarko. I mislim da Tomislav Karamarko pokraj Tihomira Oreškovića nema apsolutno nikakve šanse da pridobije ostale. No šef domoljubne koalicije smatra da je ona stabilna. Sve u redu, dakle domoljubna koalicija funkcionira. HSS ima novog predsjednika koji je pun elana, pun energije i tako dalje. Dao je neke izjave koje je dao, ali imamo jako dobre odnose i sve ostaje po starom.
U vladu koju čine Domoljubna koalicija i Most u HNS-u ne namjeravaju ući, no neslužbeno poručuju da su oni u centru, a onda one koji su lijevo ili desno na tom polu pozivaju da se prilagode njima. Katarina Brečić, N1 Zagreb. Sindikati su zatražili odgodu pregovora vladinog i sindikalnog pregovaračkog tima o izmjenama kolektivnog ugovora za javne službe, odnosno ostvarenje sporazuma o povećanju osnovice za plaću od 6%. To je za N1 potvrdio i predsjednik Matice hrvatskih sindikata Vilim Ribić, koji tvrdi da je sjednica bila nepripremljena, što je bio posao potpredsjednika vlade Boža Petrova. Ribić tvrdi da je to bilo dovoljno za odgodu sjednice. Unatoč tome, Petrov i dalje uživa povjerenje sindikata. Nema zastoja u provedbi novog kurikuluma u obrazovanju. Ministar je naglasio kako je u proračunu već osigurano 7 milijuna kuna u tu svrhu. U provedbi značajan broj ljudi u ministarstvu surađuje s ekspertnom skupinom, a isto tako sudjeluju i u pripremanju aplikacije za Europski socijalni fond, koja u ovom trenutku još nije ni mogla biti poslana. Ali ono što je ključno, ne može ni biti, jednostavno postoje neka pravila igre, ono što je ključno da su sredstva državnog proračuna osigurana i zajedno, znači, sa kolegama izradit ćemo prijavu na Europski socijalni fond kada za to dođe vrijeme. Ciljamo ono što je nekako bilo obećano, da se ide prema planu i da se krene sa eksperimentalnom provedbom od ove jeseni. To je, od toga se ne odustaje, ali jednostavno treba vidjeti ono što je sada najvažnije, ide javna rasprava. Ja se nadam i vjerujem da ćemo onda stići na vrijeme. Resorni je ministar danas izrekao svoje mišljenje i o tome treba li Hrvatska zadržati mlade znanstvenike. Mi smo postavili pitanje, imamo li ih uopće čime zadržati? Imamo li model poput primjerice Slovačke ili Izraela? Hrvatski mediji prepuni su napisa o odljevu mozgova u inozemstvo, no ima oni koji to ne vide kao katastrofu, među njima i sam ministar znanosti. Naprotiv, on smatra da je u neku ruku dobro da odlaze, te da treba čak i financirati njihov odlazak. I sad normalno mi riskiramo da oni ostanu i vani, ali neki od njih će ostati vani. Ali neki od njih će ostati vani, primjerice kao Marin Sojačić, i pomagati svojoj domovini, mladim kvalitetnim ljudima. Neki od njih će povući naše mlade da provedu neko vrijeme tamo, a većina njih će se ipak vratiti. Jer znate, time se dobiva realna slika kako funkcioniraju stvari u inozemstvu. S njime će se donekle složiti i neki znanstvenici, barem oni koji su sebi izgradili neki položaj. Ana Lucić kaže bila je prvi znanstveni novak u Hrvatskoj. Upoznavanje sa svijetom je, kaže, nužnost. Da je ta mobilnost izvrsna i potrebna, pogotovo u sustavu znanosti. Ja mislim da da. Da to nije opasno za Hrvatsku, što se tiče izljeva mozgova. Ona kod novaka ne vidi neku silnu želju za odlaskom, ali da bi se osigurao kontinuitet, kaže, mora doći do promjene. Europska sredstva i donacije neće moći nadomjestiti niska proračunska izdvajanja, upozoravaju i zaklade za znanost. Hrvatska bi ih trebala uvećati barem s faktorom 2. A ako to ne napravimo? Onda nema neke velike tajne, mi ćemo sve više zaostajati. Mi ćemo zapravo biti na periferiji, ne samo geografski, nego i na periferiji i znanstvenoj i kulturnoj Europe. Ovdje kroz zakladu mi imamo oko 100 milijuna koje nam obećavaju, još ne znamo hoćemo li ih dobiti, ali moramo računati da će dio tih sredstava biti odvojen i za mlade doktorande. No kako osigurati da se vrate? Bitno je stvoriti mrežu hrvatskih znanstvenika, gdje god da se nalaze, u suštini poručuje ministar. Opet, ne izmišljati toplu vodu, to rade sve male zajednice. Vidjeli smo Slovačka kako to lijepo radi, a da ne govorim kako to radi dobro Izrael, koji je svoju dijasporu tako fino umrežio sa matičnom zemljom da možemo samo od njih naučiti. A ne smijemo zaboraviti da je Hrvatska članica Europske unije, te da se otvara posve nova perspektiva sudjelovanja u europskim timovima. Podivan, zapravo opet si unutra, jesu u Europskoj uniji, ali vrati se doma, jer i osobno iskustvo to pokazuje i statistike da ipak kad si doma nekako grizeš najviše. Naravno, sve to ostaju samo lijepe želje. Ako se ministar ne izbori za više novca za vlastiti resor i približi se barem europskom prosjeku. Ivan Hrstić, N1 Zagreb.
suprotno obrani koja smatra da Ivu Sanadera treba osloboditi jer tužiteljstvo u slučaju Planinska nije dokazalo nijedan navod iz optužnice, predstavnici USKOK-a u svom su završnom govoru zatražili zatvorsku kaznu uvjereni kako su dokazali da je bivši premijer svojim koruptivnim ponašanjem oštetio državu. Za Fiolića, koji je u međuvremenu priznao da je Sanaderu nakon te transakcije odnio 10 milijuna kuna i milijun eura provizije, USKOK je zatražio djelomičnu uvjetnu kaznu. Vrh vlasti koristio je položaj za osobno bogaćanje. Dokaz takvoj tvrdnji USKOK nalazi i u snimci sa zatvorenog dijela sjednice vlade, na kojoj se čuje kako Sanaderova zamjenica Jadranka Kosor, za koju bivši premijer tvrdi da je pokrenula njegov kazneni progon, prije izglasavanja kupnje kaže to je ovo što je malo prije premijer objasnio. Mene isto to muči. Ja pretpostavljam da je Čobanković u pauzi došao k njoj i rekao to. Da je Čobanković, koji je znao da će to biti na dnevnom redu, jer je prethodno zvao Fiolića to jutro i rekao mu da će biti na dnevnom redu, a Fiolić zove mene. Možete li zamisliti da ja kao predsjednik tijela koje to vodi, da me obavještava jedan koji nema veze s tim tijelom da će to biti na dnevnom redu? To znači, rekao mu je Čobanković, kad Sanader ode, a ja sam uvijek odlazio nakon otvorenog dijela sjednice, ja sam to, ili je već dogovorio s Kosor, ja ću to predložiti, bit će. Nakon sjednice vlade, prema obrani, ja ne znam sad koga, Čobanković, odnosno svjedočenju Čobankovića ili obrani Fiolića, Čobanković ga zove Fiolića popodne i kaže riješeno ti ono, otprilike citiram. Znači, ne zovem ga ja. Ako sam ja taj koji sve to organizira, pa ja bi ga onda zvao i znao bi da će biti i vodio sve. Vodi Čobanković. Ministarstvo unutarnjih poslova pokrenulo je četvrti ciklus programa Partnerstvo za obrazovanje, zajednički projekti u suradnji s veleposlanstvom Sjedinjenih Američkih Država u Hrvatskoj. Cilj programa je povezivanje policijskih službenika i državnih odvjetnika, razmjena znanja i iskustva u regiji te stvaranje zajedničke skupine za borbu protiv najozbiljnijih oblika kriminaliteta. Ove godine pridruženi partner je Italija, čiji će stručnjaci zajedno s američkim i hrvatskim podučavati polaznike iz 7 zemalja regije o kriminalitetu, drozi, a potom i o nezakonitim migracijama. Program je do sada završilo oko 400 policijskih službenika i državnih odvjetnika. Brojni izazovi kao što su organizirani kriminal, migracijska kriza, hiperprodukcija droga, krijumčarenje i trgovanje ljudima, računalni kriminal itd. jednostavno traže da se tematski okupljamo i surađujemo. Bez stalnog i konstruktivnog dijaloga te razmjene informacija ne možemo doći do trajnog rješenja nezakonitih migracija ili bilo kojeg drugog međunarodnog problema. Svi koji sudjelujete u ovom programu najbolji ste dokaz opredjeljenja vaših zemalja za regionalno partnerstvo. Tako partnerstvo i tijesna suradnja najbolji su način za sprječavanje međunarodnog kriminala i terorizma. U nastavku dnevnika. U Mostaru dodjela nagrade Večernjakov pečat. Tko će ponijeti titulu osobe godine? Ministri vanjskih poslova najrazvijenijih zemalja svijeta skupine G7 zauzeli su se u Japanu za svijet bez nuklearnog oružja. To je sažetak završne izjave sa susreta održanog u Hirošimi nakon povijesnog posjeta američkog državnog tajnika Johna Kerrya memorialnom centru u tome gradu, simbolu razorne moći nuklearnog oružja. Dar za američkog državnog tajnika od japanskog ministra vanjskih poslova. I to u Hirošimi, jednom od dva japanska grada na koji su Sjedinjene Države bacile atomsku bombu za vrijeme Drugog svjetskog rata. Želimo poslati jasnu i snažnu poruku mira ostatku svijeta. Ovo putovanje nije zbog prošlosti, već zbog sadašnjosti, a osobito budućnosti i jačanja odnosa koje smo sagradili, prijateljstva koje dijelimo i snage našeg saveza. A da bi to dokazao, Kerry je prvi najviši dužnosnik američke vlade koji je posjetio memorialni centar u Hirošimi. Prolazeći kroz ovaj muzej, prisjetili smo se kako je važno primijeniti lekcije iz prošlosti na budućnost. Ovo je podsjetnik na obvezu koju kao osobe iz javnog života imamo, a to je raditi za mir. Zajedno s ostalim ministrima G7, Kerry je posjetio i park oko muzeja. Položili su vijenac ispred luka koji se nadvija nad pločom s imenima svih žrtava. Na njoj piše: počivajte u miru, nećemo dopustiti da se tragedija ponovi.
Ovaj posjet prvi takav za SAD, ali još dvije nuklearne sile G7, Veliku Britaniju i Francusku, gurnuo je u drugi plan aktualne svjetske teme o kojima su ministri razgovarali na susretu, a to su terorizam i sigurnost na moru. Postoji zabrinutost da slabi borba za svijet bez nuklearnog oružja, a nuklearni testovi i lansiranje balističkih raketa od strane Sjeverne Koreje dodatno su zakomplicirali svjetske napore razoružanja. Na meti je bila Kina koja vodi spor s nekoliko zemalja u regiji, uključujući Japan, oko toga tko kontrolira koji dio Južnokineskog mora, izvora nafte, plina, a samim time i velike količine novca. Ako se zemlje G7 koriste kao taoci sebičnih interesa pojedinih zemalja, onda to neće biti povoljno za utjecaj, ulogu i daljnji razvoj G7. Unatoč određenim neslaganjima i zabrinutosti zbog pogoršanja situacije u Ukrajini i Siriji, ministri vanjskih poslova zajednički su se založili za svijet bez nuklearnog oružja. Mirna Brekalo, N1. Dio hrvatske vlasti, predsjednica i predsjednik Sabora, nakon dnevnih obveza održanih u Zagrebu, uputili su se u Mostar. Za više od sata tamo će započeti svečanost dodjele nagrade Pečat Večernjeg lista. Biće proglašena i osoba godine u BiH. Sve prati naš reporter Boris Brezo. Borise, čini se da je Dragan Čović uspio dovesti mnoge ugledne političare, ali i ljude iz poslovnog svijeta u Mostar, kojega najčešće spominjemo kao podijeljeni grad. Sandra, evo malo prije ove emisije razgovarao sam sa hrvatskim članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem i on je rekao da je namjerno doveo sve te državnike iz regiona, prije svega zbog naraslih tenzija između Beograda i Sarajeva, ali i Beograda i Zagreba u posljednje vrijeme, pa će se na jednom mjestu u Mostaru naći hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović koja će govoriti na otvaranju Večernjakovog pečata, ali i premijer Srbije Aleksandar Vučić. On bi se sutra prije nakon zapravo otvaranja gospodarskog sajma u Mostaru, trebao susresti sa predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakirom Izetbegovićem i to je ono što je za sada potvrđeno. To će biti da oni prvi puta sjedaju za pregovarački stol nakon teških riječi iznesenih nakon presude Vojislavu Šešelju i Radovanu Karadžiću. Tako da se očekuje da će iz Mostara ova dva dana biti odaslane poruke mira i pomirenja i zapravo povratka na onaj stari evropski put u ovom regionu. Nadajmo se da ih neće nagrada posvađati. Nagađa li se u čije će ruke priznanje za osobu godine? Pa nije ništa ovdje u svađalačkoj nakani. Čini mi se sve u najboljem redu, bar za sada. Vidite iza mene sve spremno i crveni tepih ovdje u Mostaru. Ovdje su brojne zvanice ne samo iz regiona, tu će biti i predsjednik Slovačke te ministar vanjskih poslova Miroslav Lača koji je prije toga bio visoki predstavnik međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini. 150 osoba iz javnog i kulturnog života Bosne i Hercegovine i regiona naravno su kandidati za osobu 2015. Međutim, to se, bar kako mi je rekao, glavni urednik Večernjeg lista BiH drži u tajnosti, čak se, kako on kaže, ni samim dobitnicima nagrada ne govori unaprijed. Onda ćemo i mi sačekati ako bude gotovo naš dnevnik u 22, ali naravno bit ćemo među prvima s informacijom. Bio je ovo naš reporter Boris Brezo, uživo iz Mostara. Dejan Lovren više neće igrati za hrvatsku reprezentaciju. Odluka je to izvornika Ante Čačića. Branić Liverpoola definitivno je otpisan nakon što je javno putem medija poručio Čačiću da mu je mjesto u prvih 11 ili na Euro u Parizu u lipnju ne ide. Izvornik preko takve drskosti očito nije mogao prijeći, a i da je prešao, afera bi reprezentaciju odvela u anarhiju, neslavan kraj Lovrena i njegova igranja u hrvatskom dresu i za svoju zemlju. Nakon oblačnog vikenda tjedan je počeo vedro. Teja Blažević. Dragi gledatelji, dobro vam večer. Stabilizacija nakon tmurnog i kišovitog vikenda svakako je vijest dana. Oblaka je sve manje, vidimo iz sata u sat. U nastavku dana posvuda će biti uglavnom vedro. Nebo će i nad kopnom i nad morem noćas konkretno vidimo prekrivati tek rijetki oblaci. Sutra se tek prolazno može manje naoblačiti, uglavnom poslije podne u dijelovima unutrašnjosti vidimo na sjevernom i dijelu srednjeg Jadrana. Kako će oblaci prilično brzo prohujati našim krajevima, teško će narušiti sutrašnji sunčani dojam.
Dan bogat suncem je pred nama i miran. Puhat će uglavnom slab do umjeren jugozapadnjak, povremeno pojačan tek u sjeverozapadnim predjelima unutrašnjosti. Kako će dan odmicati, duže obale će, vidimo, zapuhati jugo. Vjetrom južnog smjera stizat će topao zrak koji će noćas malo ublažiti gubitak topline. Vedro nebo ipak će presuditi stupnjevima, osobito na kopnu, gdje će se temperatura tijekom noći spustiti do čak 6. Na moru će ipak biti manje svježe. Sutra će broj stupnjeva rasti iz sata u sat kako će sunce grijati. Maksimalne temperature, vidimo, bit će uglavnom u rasponu od 19 do 23. Brojke će biti gotovo podjednake i u srijedu, što zbog pritjecanja toplog zraka vjetrom južnog smjera, što zbog sunčevog utjecaja. Drugi dio tjedna bit će tmurniji i kišovitiji, kako će zapuhati sjeverac i sjeverozapadnjak, zahladnjit će. Hladan zrak tek će kratko cirkulirati našim krajevima. Topla zračna masa krajem tjedna stići će u južnoj struji uz sunce ponovno podignuti temperature. I topli, i svježi, i sunčani, i kišoviti, takvi će biti dani pred nama. Tako je to u proljeće. Vidimo se sutra. Dnevnik je gotov. Ostanite uz naš portal i društvene mreže gdje iz minuta u minutu možete pratiti nove vijesti. U Dnevniku u 22 s vama je Marko Perožić. Doviđenja.